Pozdrav svima, nadam se da ste svi dobro u ovom ludom i neizvjesnom vremenu oko nas. Moje ime je Josipa, socijalna radnica sam u Centru za socijalnu skrb i ovim putem željela bih vas upoznati s nekim pravima i uslugama u sustavu socijalne skrbi koje mogu ostvarivati osobe starije životne dobi i osobe s invaliditetom. Obzirom na poveći broj prava i usluga u sustavu socijalne skrbi, ja sam u ovom kratkom izlaganju pokušala sažeti ona prava i usluge koja su najčešće vezana uz populaciju osoba starije životne dobi i osoba s invaliditetom. Prvo pravo koje bi voljela spomenuti u tom kontekstu je pravo na doplatak za pomoć i njegu. Doplatak za pomoć i njegu se priznaje osobi koja ne može sama udovoljiti osnovnim životnim potrebama, zbog čega joj je prijeko potrebna pomoć i njega druge osobe u organiziranju prehrane, u pripremi i uzimanju obroka, u nabavi namirnica, u čišćenju i pospremanju stana, održavanju osobne higijene, oblačenju, svlačenju i obavljanju drugih osnovnih životnih potreba. Pravo na doplatak za pomoć i njegu može se priznati u punom ili u smanjenom iznosu, ovisno o tome postoji li prijeka potreba pomoći i njege druge osobe u punom ili u smanjenom opsegu. Ako postoji prijeka potreba pomoći i njege u punom opsegu, onda se isplaćuje puni doplatak za pomoć i njegu koji iznosi 600 kuna mjesečno, dok postoji li prijeka potreba pomoći i njege druge osobe u smanjenom opsegu, onda se isplaćuje smanjeni iznos doplatka za pomoć i njegu koji iznosi 420 kuna mjesečno. Postoje određeni uvjeti za ostvarivanje prava na doplatak za pomoć i njegu. Pravo na doplatak za pomoć i njegu ne mogu ostvariti osobe koje imaju sklopljen ugovor o doživotnom ili dosmrtnom uzdržavanju, osobe koje doplatak za pomoć i njegu mogu ostvarivati po nekom posebnom propisu, osobama kojima je priznato pravo na osobnu invalidninu, te osobama koje je osiguran smještaj u ustanovi socijalne skrbi ili kod nekog drugog pružatelja socijalnih usluga. Također kao uvjeti spominju se i uvjeti financijske prirode, no ukoliko se utvrdi teže trajne promjene u zdravstvenom stanju, tada osobe ostvaruju puni iznos doplatka bez obzira na financijski aspekt uvjeta. Drugo pravo koje ću spomenuti je pravo na osobnu invalidninu. Osobna invalidnina se priznaje osobi s teškim invaliditetom ili drugim teškim i trajnim promjenama u zdravstvenom stanju, a u svrhu zadovoljavanja njezinih životnih potreba za uključivanje u svakodnevni život zajednice. Pravo na osobnu invalidninu se ne može priznati osobama koje ostvaruju to pravo po drugoj osnovi, osobama koje ostvaruju pravo na doplatak za pomoć i njegu, osobama koje osim stana i kuće u kojoj stanuju imaju još jedan stan ili kuću i osobama koje imaju poslovan prostor ali ga ne koriste. Pravo na osobnu invalidninu se priznaje u iznosu od 1500 kuna mjesečno. Zadnje pravo koje bi voljela spomenuti je pravo na jednokratnu naknadu. Jednokratna naknada se priznaje samcu ili kućanstvu koje zbog trenutnih materijalnih teškoća nije u mogućnosti podmiriti osnovne životne potrebe nastale zbog rođenja djeteta, školovanja djeteta, bolesti ili smrti člana obitelji, elementarne nepogode, ali može se priznati i radi nabavke osnovnih predmeta u kućanstvu, nabavke neophodne odjeće i obuće, podmirenja većih iznosa zaostalih režijskih troškova i sličnih razloga. Jednokratna naknada može se priznati u novcu ili u naravi. Kada se priznaje u novcu, Centar za socijalnu skrb isplaćuje naknadu korisniku koji je podnio zahtjev,
a onda on osobno podmiruje potrebu zbog koje je podnio zahtjev. Kada se jednokratna naknada priznaje u naravi, onda Centar za socijalnu skrb za ime korisnika koji je podnio zahtjev podmiruje potrebu koja je nastala i zbog koje je korisnik podnio zahtjev. Kada govorimo o socijalnim uslugama, njih većinom pružaju centri za pružanje usluga u zajednici, domovi socijalne skrbi, udruge i drugi pružatelji usluga po Zakonu o socijalnoj skrbi. Prva usluga o kojoj bi voljela govoriti, a koja je vezana za osobe starije životne dobi i osobe s invaliditetom, je usluga boravka. Boravak obuhvaća cjelodnevni boravak ili poludnevni, a u tom periodu se osobi osigurava zadovoljavanje životnih potreba u smislu prehrane, održavanja osobne higijene, brige o zdravlju, čuvanja, njege, radnih aktivnosti, organizacije slobodnog vremena, radno-okupacijskih aktivnosti, organiziranog prijevoza i sl. Boravak se u pravilu može organizirati 1, 2 ili više radnih dana u tjednu i u pravilu može trajati od 4 do 10 sati dnevno. Druga usluga o kojoj bi voljela govoriti je usluga smještaja. Smještaj obuhvaća uslugu stanovanja, prehrane, njege, brige o zdravlju, socijalnog rada, psihosocijalne rehabilitacije, fizikalne i radne terapije, različitih radnih aktivnosti, organizacija slobodnog vremena, ovisno o utvrđenim potrebama svakog pojedinog korisnika. Smještaj može biti privremen ili dugotrajan. Kada govorimo o privremenom smještaju, on može biti privremeni smještaj u kriznim situacijama, kada se to podrazumijeva situacije kada je ugrožena dobrobit osobe, kada je ugrožena sigurnost, zdravlje osobe, ili može biti smještaj privremeni radi provođenja kraćih rehabilitacijskih programa. Kada govorimo o dugotrajnom smještaju, dugotrajni smještaj se osigurava kada je kroz neki dulji period potrebno osigurati osobi intenzivnu skrb i zadovoljavanje drugih životnih potreba, jer osoba nije u mogućnosti sama skrbiti o sebi, to što znači da je funkcionalno ovisna o drugima, zbog čega joj je potrebna konstantna skrb i pomoć. Zadnja usluga o kojoj bi voljela govoriti je usluga pomoći u kući. Ta usluga se priznaje starijoj osobi, osobi s nekom vrstom oštećenja ili osobi s trajnim ili privremenim promjenama u zdravstvenom stanju, a kojima je prijeko potrebna pomoć druge osobe. Znači da je ta osoba sama funkcionalno ovisna o pomoći druge osobe u obavljanju svakodnevnih aktivnosti. Postoje neki uvjeti koji su nužni za osiguravanje takve usluge određenoj osobi, a to je da ta osoba, da joj pomoć ne mogu pružiti djeca, niti bračni drug, u smislu da recimo bračni drug je isto starije životne dobi i nemoćan i ne može brinuti o drugom bračnom drugu, a djeca u smislu da žive na velikoj udaljenosti od roditelja i nisu u mogućnosti svakodnevno obilaziti roditelje, pomagati im ne samo novčano, financijski, nego i u recimo nabavci hrane, kuhanju, pospremanju, uzimanju i nabavci lijekova i slično. Također je nužno da osoba nema sklopljen ugovor o doživotnom ili dosmrtnom uzdržavanju. Također da bi se ta usluga u biti osigurala, potrebno je da na području stanovanja osobe je moguće osigurati takvu pomoć, jer nemaju sve regije dobro razvijen sustav socijalnih usluga,
Tako da u recimo razvijenijim krajevima Hrvatske ima puno više pružatelja takvih socijalnih usluga na koje onda sami korisnici mogu računati, dok je u ruralnim krajevima priča malo drugačija i nema toliko pružatelja socijalne usluge koji mogu uskočiti i organizirati takvu vrstu pomoći u kući. Kada govorimo o samoj pomoći u kući, ona može obuhvatiti pripremu i nabavu, to jest dostavu gotovih obroka u kuću, može obuhvatiti obavljanje kućanskih poslova, znači dostavu namirnica, pospremanje stana, donošenje ogrijeva, nabavu lijekova, pomoć pri organizaciji terapije i uzimanju lijekova, održavanje osobne higijene, znači pomoć u oblačenju, svlačenju, kupanju i obavljanju drugih higijenskih potreba i zadovoljavanje drugih svakodnevnih potreba. Željela bih samo naglasiti da svaka osoba može podnijeti zahtjev za bilo koje pravo ili socijalnu uslugu iz sustava socijalne skrbi, no podnošenje zahtjeva ujedno ne znači i priznavanje prava, jer iza svakog prava i socijalne usluge stoji postupak u kojem se utvrđuju okolnosti i činjenice potrebne za ostvarivanje prava. I za kraj, hvala vam puno na pozornosti, želim vam lijepe i ugodne nadolazeće blagdane i da mislima ostanete pozitivni, a testom negativni.